stanovnici Ivanca obilježili su dan mjesnog odbora i župe Marije Pomoćnice. Prilikom svečane sjednice predsjednik mjesnog odbora Ivanec istaknuo je najvažnije postignuće u protekloj godini, a osvrnuo se i na probleme koji muče mještane kao što su kanalizacija, nedostatak apoteke, dječje igrališta, vrtića i osmogodišnje škole. Na ovo je reagirao gradonačelnik Željko Turk istaknuši da za gradnju dječjeg igrališta nije riješena papirologija, pa se stoga ne može započeti s gradnjom. Na problem nedostatka apoteke koja posljednjih nekoliko godina čeka otvorenje, odgovorio je da je Zaprešić uredio apoteku, ali ne može postupati izvan zakonskih okvira potrebnih za otvorenje. Posjetio je i da je on sam predložio gradnju osmogodišnje škole, ali i da je teška financijska situacija najveći krivac što je škola još uvijek samo ideja. No unatoč krizi ipak se nešto i napravilo, ističe predsjednik mjesnog odbora. U prvom redu to je početak izgradnje vatrogasnog doma. Kupljena je jedna fantastična parcela koja bi mogla koristiti ne samo za vatrogasce, nego za svu mladež. Na takvom mjestu da imamo ne samo pogled na sve strane, neki je na takvom mjestu da bi se tu mogli jednog dana mladi najti svoje mjesto za igru, za sport i tak dalje. Let's Start Talking naziv je to besplatnog konverzacijskog tečaja koji organizira Kristova crkva Zaprešić. Svatko ko ima želju usavršiti znanje engleskog jezika, sada to može uz individualni tečaj s izvornim govornicima. To su individualne konverzacije sa polaznici dolaze, svaki ima svoga profesora, odnosno oni nisu profesori engleskog jezika, to su mladi ljudi koji su izvorni govornici. Oni dolaze iz Tulse grada u Oklahomi. Uzeli su svoja 2-3 tjedna godišnjega, iskoristili priliku da dođu u Hrvatsku, da nauče nešto i od nas. Proveli su 3 tjedna u Hrvatskoj, upoznali se s našom kulturom i načinom života, a za uzvrat ponudili svoje znanje engleskog jezika. No oni nisu prvi, ovakve radionice u obiteljskom centru održavaju se već godinama. I već od 20-ak plus godina imamo takav program preko ljeta gdje nam volonteri dolaze i mi onda održavamo besplatno za naše sugrađane, jer oni nama dođu volontirati, mi im damo prostor i to je to. Od 25. do 27. svibnja u Hruševcu Kupljenskom održavat će se međunarodna smotra folklora, susreti puhačkih orkestara, kulturno-umjetničkih društava i domaćih muzičkih sastava te kotlovinijada. Program počinje u petak u 17.30 nastupom dječjih folklornih skupina. U sklopu kazališta za Kikiće nedjeljom gradsko kazalište Žar ptice održat će predstavu Mudro pile. Predstava počinje u 17 sati 27. svibnja u velikoj dvorani Pučkog otvorenog učilišta.